Mi smo atentno, odlično, atentno mjesto, mi tamo dodamo nove vodove za Hrvatsku, a mi se sad već okrećemo 400 metara na prvoj skupini, malo se razumimo od programa, govorimo da smo kasne 12 metara, radit ćemo sada skupinu 1, Tit 1, 400 meters man, stara 1, Red 7, stara 7, iz Luxemburga, Filipe Hilge! Možemo jedan tjesno pozdraviti za tjesatelje, zatim u stazi 6 iz Estonije, Lane 6 from Estonia, Rimar Tip, sudjelovnik Europskog prvenstva, 2016. godine. Zatim jedan tjesno pozdraviti stazu 5 iz Bugarske, Lane 5 from Bulgarija, Antonio Ivanov. U stazi 4 iz Danske, Lane 4 from Denmark, Gustav Hugo Nilsen. Dobar, Danske vojne izgledanje. Zatim u stanje 3 iz Malte, Lane 3 from Malta, Damien Mici, sudjelovnik Europskog prvenstva i drugo stazi, drugi tjesak je zadužen od Ciprani, Lane 2 from Cyprus, Konstantinos Hristou. Naravno, ne možete tjesati ovdje, uvijek će staze, stazi Damien Mici. From Austria, Isaac Azarev.